Koji niste bili, rekli su vam, čujete, hrvatski ugled i reputaciju nije beznačajna, teško je sticana i gdje god idete, vidite hrvatski barjak i gleda vas se kao hrvatske vojnike i predstavnike Hrvatske. Ljudima na vojnom mimohodu 2015. godine u Zagrebu na proslavi obljetnice pobjede i osvajanja, oslobođenja hrvatskog Knina. Bili smo jako ponosni na njih jer su taman tada nabavljene i nadam se da ih se dobro održava. Jednako tako nadam se da nikada neće morati biti upotrebljene u onom pravom užem smislu riječi. Mogli opet posvetiti onome što je vaš primarni zadatak, što je u srcu vašeg poslanja, to obrana Hrvatske. Njezinih ljudi, njezinog prostora, teritorija, njezine demokratske vlasti, odnosno ustavnog poretka. Pazite na sebe, još jednom, čujete ugled i reputaciju Hrvatske i gradite, dižite je, nemojte nikad propustiti priliku da to radite. Ponosni smo na vas, mislimo na vas i čekamo da se vratite doma. Članovi obitelji na prvom mjestu, ali i svi mi koji ostajemo ovdje nešto malo manje, ali jednako srčano i jednako iskreno. Sve najbolje, domovini vjerni i sretni. Hvala gospodine predsjedniče.